Drage Hrvatice, dragi Hrvati, draga braće i sestre iz cijeloga svijeta, na skupu naše inozemne i domaće Hrvatske, što je gožem raseljena Hrvatska. Nažalost, ne mogu doći k vama, ali ovom snimamo u hotelu Croatia, tu u Cavtatu, pokraj Dubrovnika, sa željom da imate svi zajedno uspješan kongres i da se svi malo razveselite u našoj lijepoj domovini Hrvatskoj. Moja poruka je jednostavna. Jedini način da stvarno dobijemo suverenost i ostvarimo sve svoje snove je da ostvarimo što se zove planetarnu Hrvatsku. Šta je planetarna Hrvatska? U svih tih 35 zemalja u kojima mi Hrvati živimo na planetu, moramo ujediniti Hrvate. To imaju naravno donekle naša subraća Židovi i onda imaju kritičnu masu. Mi smo imali hrvatske kongrese i prije. I recimo Hrvatski svjetski kongres je bio pre nekih 20 godina i 25 i kad je već bio. I nismo nikad mogli ići protiv ostataka boljševizma. Jer naravno, mnogo tisuća Hrvata je ubijeno radi tog što su bili smatrani ustašama ili protivnicima komunizma. Danas svi smo ujedinjeni. Imamo svi ove brze telefone, imamo internet, imamo sve moguće veze poznanstva. Ako bi ujedinili od 5 do 7 miliona Hrvata u svim generacijama, planetarno, što je danas trivialno kroz telefone i tehnologiju koje imamo, onda bismo bili jaki. Svi morali imati pravo glasa. Nakon toga ostaci koje kakvih komunjara, kakvih obstrukcija više ne bi bili bitni. Jedino planetarna Hrvatska nam daje snagu, suverenost, samouvjerenje jedne jake nacije, koliko god bi i tada bili samo jedan promil planeta. Ako to ne možemo ostvariti, moramo se barem izboriti za pravosuđe i poslati barem ove koji su doveli do krajevilih i kriminala na sud. To možemo u svim zemljama svijeta, zločina je bilo nad Hrvatima. I treće, gospodarstvo, to je onako svi radimo, dovodimo svoju djecu u Hrvatsku i nemojmo se nikad predavati. Jer ja uvijek kažem, Bog i Hrvati, to je znači za Hrvatsku do groba, a sa Kristom i dalje. Eto, volim vas, hvaljen Isuse i Marija, Davor Pavuna iz Cavtata, ljubim vas sve.